Jedan od amandmana koji sam predložila je da Hrvatska izdvoji veća sredstva za borbu protiv trgovanja ljudima, budući da upravo u toj proračunskoj stavci izdvajamo minorna sredstva i još uvijek nismo donijeli državni plan za suzbijanje trgovanja ljudima, premda je on trebao teći od 2022. godine. Taj amandman predložila sam upravo zbog slučaja Zambija, jer ono što je potrebno svakako istražiti da ne ostane upitnik nad glavama sviju je li Hrvatska dio lanca mreže trgovanja djecom. Kada govorimo o Ivanu Pernaru, sigurno je da ono što se događa u Zambiji i ono što on čini prvenstveno služi za njegovu vlastitu samopromociju.